Uzvišeni Gospodine, nadbiskupe i nuncije, u ime nas krizmanika, u ime naših roditelja, kumova, sve naše rodbine i svih prisutnih, pozdravljam vas danas u župu Svetoga Josipa u Rankovićima. Mi stojimo pred vama kao mlade grane koje u proljeće kupaju i raduju se životu. Da bi naš život bio uspješan i plodan, želimo se nakalemiti na stablo, crkvu, iz koje i po kojoj želimo živjeti i djelovati. Da bi to mogli, mi vas molimo da nam podijelite sakramenat svete potvrde ili krizme koja će nas osposobiti za životnu borbu. Danas, kad je čovjeku sve dostupno, a ipak se nekako osjeća prazan. Dobro nam došli i ugodno se osjećajte među nama. Evo i ja bih kao župnik poslije ove krizmenice, a uvijek je draži i ljepši pozdrav djevojčice, ali evo kao župnik osjećam dužnost i radost mogu reći da danas u našoj župi, u našoj sredini po prvi puta od povijesti župe, a 77 godina je našoj župi, a sedmica i sveti broj, da mogu u ime krizmenika, kumova, roditelja pozdraviti nadbiskupa Vujđija Pecutlu, koji je danas došao u našu župu da podijeli sakramenat svete potvrde 49 krizmenika. Malo smo živjeli u strahu, da li će nunci moći doći u našu župu radi ovih obilnih kiša koje su ostavile tolike posljedice, pa i tragedije u ovoj našoj Bosni i Hercegovini, pogotovo dole u mome rodnom kraju Derventa, Posavina, a ipak, evo, stigli su sretno, hvala Bogu i Duhu Svetome, i osjećam, vjerujem da dijelim s vama isto mišljenje i veliku radost da je danas nunci u našoj sredini. Evo, na kraju će slijediti zahvala, a sada može početi sveta misa. U ime Oca i Sina, Duha Svetoga. Mir vama. Anch'io voglio salutare tutti quanti voi. Ja također želim sve vas pozdraviti. Salutare il parroco, Pozdraviti župnika, gli altri sacerdoti che sono qui e che concedono. druge svećenike koji su ovdje, koji koncelebriraju. E al parroco dico, Župnik želi reći, senza paura, bez straha. perché siamo arrivati qui, Mi la smo strada stigli, era buona, cesta je bila dobra, ieri ci siamo informati jučer smo se informirali la situazione, o situaciji. però anch'io mi sono reso conto I ja
Amen.